Požega. Grad bogate povijesne i kulturne baštine o kojoj uvijek ima nešto novo i nepoznato za naučiti, pa čak i nama koji smo domaći. Dva su dijela grada od pamtivijeka činili jezgru Požege. To su naši trgovi koje svakodnevno posjećujemo. Kakva je njihova prošlost, važnost i uloga danas, bit će najbolje pitati nekoga tko zna. Evo profesorice, nalazimo se na našem glavnom trgu. Po čemu je on specifičan? Glavni trg grada Požege, Trg Svetog Trojstva, specifičan je po tome što je dobio svoj izgled u vrijeme baroka. Još jedna od specifičnosti je ta da je dosta velik, zapravo je površinom veći od ostalih srednjovjekovnih trgova. Glavni trg predstavlja središte povijesne jezgre grada Požege, a i glavni je Požeški trg. Oko trga imamo poznate požeške volte koje ukrašavaju zapadne zgrade na samom trgu. Evo, pored nas se nalazi i ovaj spomenik koji se zove Kružni pil ili kako? Dosta Požežana govori da je, naziva da je Kružni pil, ali je zapravo Kužni pil. Zašto? Iz razloga što je 1739. godine Požegu zadesila velika nesreća u obliku kuge. Umrlo je čak 798 Požežana. Te je 10 godina poslije postavljen spomenik kao zavjetni kip protiv kuge. Zanimljivo se ta da ovo nije originalni kip, već je 2005. postavljen kao kopija iz razloga što je originalni kip bio već načet zubom vremena i jednostavno nije mogao izdržati ove vremenske uvjete svakodnevne na otvorenom. Na samom spomeniku na vrhu se nalazi kip Svetog Trojstva, a dolje niže imamo Franju Saverskog, Svetog Sebastijana, Svetog Roka i Karla Boromejskog. U blizini Kužnog pila nalazi se naravno i naša najstarija crkva, a to je Crkva Svetog Duha sa Franjevačkim samostanom, što isto većina Požežana ne zna da je u kripti Svetog Duha pokopan Fra Luka Imbrišimović, o kojem ćemo nešto kasnije više reći. Osim spomenute crkve iza nas, koje su još bitnije povijesne građevine na našem trgu? Osim Crkve Svetog Duha imamo naravno i gradsku kuću koja je sagrađena 1785. godine, ukrašena je ovim već spomenutim boltama. Blizu gradske kuće imamo Požeški muzej koji čuva povijest grada Požege i zanimljivost je ta da na samom, dobro sada se ovdje ne vidi, ali na samom uglu imamo nišu sa kipom Gospe koju je dao izgraditi ljekarnik Franjo Taler. Nalazimo se ispred biskupijskog doma koji je također dio našeg trga. Koja je njegova povijest? Što se tiče biskupijskog doma, 1835. godine biskup Aleksandar Alagović je kupio Isusovački kolegij koji je do tada bio samo jednokatna barokna zgrada. Tada je on kupio Isusovački kolegij, nadogradio još jedan kat i osnovao je orfanotrofij, odnosno sirotište, za mlade kako ne bi ostali bez obrazovanja. 1904. godine zgrada je dobila ovakav oblik, odnosno nadozidano je pročelje. 1995. godine grad Požega i Požeško-slavonska županija vratile su zagrebačkoj nadbiskupiji zgradu, te je dvije godine poslije, kao što već i znamo, osnovana naša Požeška biskupija 1997. godine. Zahvaljujući upravo Kastrovu de Požega koji nam se nalazi tu odmah podno naše, odnosno iza naše gimnazije, nastaje kao ovaj mali ljevak koji se širi i oblikuje kao jedan trapezasti, trokutasti oblik trga koji je vrlo nepravilan i koji je karakterističan baš za srednje vijeke. A je li ovaj oblik trga zadržan do danas ili se zapravo mijenjao? Da, sama forma tog trapezastog oblika, nepravilnog trapezastog oblika, u biti je zadržana kao forma. Ali sam trg je naravno kroz povijest se mijenjao. Mijenjala se i arhitektura, jer prvotno je bila drvena, pa je to u požaru stradavalo. A sam trg, u biti, mi volimo reći da imamo požeški barokni trg, jer on u stvari svoju formu, kakvu mi danas poznajemo, dobiva baš u razdoblju baroka, u razdoblju 18. stoljeća, kad nastaje i arhitektura sa arkadama koje mi Požežani volimo nazvati požeškim boltama. I u biti zadržava se stara srednjovjekovna jezgra i oblik, ali dobiva svoju barokiziranu formu.
Ono što je još zanimljivo kod našeg trga, što je on bio u stvari Požeškoga brda. I onda kad mi gledamo trg kao trg, on je u stvari, on nije ravan. On je blago nakošen jer je on već bio Padine brda. On je u tom nekom svom periodu u 20. stoljeću postao parkiralište. Nažalost, mi to naravno svi želimo da to što prije se promijeni, ali već postoje rješenja o kojima se treba u stvari odlučiti i taj trg bi trebao biti obnovljen kao što je Terezinski obnovljen. Nadamo se da će i ovaj doživjeti svoju obnovu. Kakvom smo šetnjom došli do trga Svete Terezije Avilske kojim svakodnevno prolazimo kad idemo u školu? Znamo da je trg prije nekoliko godina renoviran i da je svoj izgled mijenjao u zadnjih 20 godina. Koliko je zapravo trg star? Pa trg je zapravo star isto kao i crkva. Dakle, on nije srednjovjekovan kao glavni trg, već je u baroknom stilu. Sam trg Svete Terezije Avilske je i prije kao i trg Svetog Trojstva bio parkiralište i vjerujem da se stariji građani sjećaju ovog trga prije ove renovacije kao park. Bio je pun zelenila, a danas, osim naravno katedrale koja je u središtu i ostali građevina koje ćemo spomenuti, trg ima u središtu zaštićeno prirodno dobro, a to je ginko. Je li prije bio jednako važan kao i glavni trg? Pa ne baš. Terminom forum nazivao se samo Trg Svetog Trojstva, dok je ovaj prostor bio samo prostor ispred župne crkve. Tek se kasnije, 1876. godine, gradi gimnazija, a danas na trgu Svete Terezije Avilske imamo i dvoranu. Sveta Terezija koja se prije nazivala Central Kino, također imamo i Dijecezanski muzej, imamo kolegi i u pozadini je naravno naš stari grad, grada Požega. Osim spomenutih zgrada na trgu Svete Terezije Avilske imamo i kip našem Fra Luki. Poznat je po tome što je protjerao zajedno sa Požežanima 12. ožujka 1688. godine Osmanije iz Požege i tako oslobodio grad. Temu je za uzvrat postavljen ovaj spomenik koji je dao izgraditi Đuro Kis 1893. godine, te je ovaj spomenik prvotno stajao bliže katedrali, odnosno katedrali Svete Terezije Avilske, a nakon Drugog svjetskog rata je postavljen na ovaj položaj gdje je danas. Sa urbanističkog i arhitektonskog pogleda, što nam možete reći o ovim zgradama koje se nalaze oko nas? Pa ovaj trg čini naravno arhitektura koju možemo pratiti od baroknog razdoblja 18. stoljeća, što je naša katedrala. Ona ima i svoje segmente i rokokoa. Zatim veći dio arhitekture koja nas okružuje su u stvari građevine iz 19. stoljeća. To su uglavnom neostilska razdoblja koja oponašaju nekakve klasicističke forme, a mogli bismo reći da je zgrada današnje to se zove sada dvorana Svete Terezije Avilske, nekad je to bilo kino Central i kao takva, kao originalno kino, to je u stvari arhitektura 20. stoljeća koja je nastala kao primjer arhitekture moderne. Ona je obnovljena vrlo originalno i onako kako otprilike pretpostavljamo da je izgledala upravo tih godina kada je i nastala. A s obzirom da je katedrala ovdje nekako najatraktivnija arhitektonski, ona je znači prvenstveno znači dekorativna barokna građevina koja ima elemente vijuganja fasade koju mi zovemo rizalit. Sama po sebi izvana ne razotkriva nam formu kakva je iznutra, mi to zovemo sceničnost jer je to efekt iznenađenja, jer ona nama izvana izgleda kao nekakva trobrodna građevina, a u biti ona je jednobrodna građevina s kapelama, isto tako vrlo dinamična i pokrenuta. Današnji izgled katedrale u biti zahvaljujemo ovoj najnovijoj restauraciji, jer je ona u 19. stoljeću bila nekakve neutralne više oker boje, a sada ona u stvari izgleda kao izvorno kakva je bila upravo u razdoblju 18. stoljeća, znači dobila je tu jednu nježnu roza boju sa bijelim profilacijama. I u biti sada izgleda onako originalno kako je i bila prvotno. A što se tiče samog urbanističkog rješenja ovoga trga, trg je pravokutnog oblika
Ono što je vrlo interesantno, to je to novije popločenje koje u stvari pokazuje jedan respekt spram katedrale, jer u oblicima pločica mi možemo vidjeti u stvari upravo to konkavno konveksno vijuganje koje u sebi imaju tu elipsu koja je isto karakteristična za barok. A ujedno i zrakasto širenje sugerira nam u stvari širenje od same katedrale. Pa onda većina ljudi to povezuju i zove ovo katedralnim trgom, jer doista je ovdje katedrala bila ključni moment u načinu obnove trga kakav danas jest. Trg je nešto drugačije izgleda, ovdje vidimo zadržano ovo naše omiljeno požeško drvo ginko. I također se ovaj drvored u stvari je rekonstrukcija prvotnog drvoreda koji je bio na ovom trgu, pa je kasnije on dobio jedan drugačiji oblik za kojim u stvari većina Požežana danas još uvijek čezne i smatraju da je možda i pogrešno što su neke dijelovi izbačeni tipa fontane i još nekih drugih dijelova, a u biti je trg je očišćen, što je smisao i svrha trga, to je prazni prostor za okupljanje, za druženje i kao takav u stvari dobiva svoj smisao, sorry, jedan novi smisao koji eto nekima se sviđa, nekima i ne. Dragi gledatelji, nadam se da ste danas naučili nešto novo. Ako ne godine, onda barem da su svi ljudi uvijek isti i da svako voli s vremena na vrijeme proći i zastati na otvorenom prostoru usred grada.